Već 10 godina Davor Jendrašić iz Đurđevca uživa u slaganju Lego kockica, no ne slaže standardne Lego setove. Sve njegove kreacije od popularnih kockica jedinstvene su. Ovdje ima preko 6000 kockica, oko 7-7500 kuna je utrošeno i sav novac je dakle išao iz moje plaće. Sve lokalne građevine koje rekreira očarale su ga na ovaj ili onaj način. Njegov najnoviji projekt je Suhopoljska crkva Svete Terezije Avilske. Radio sam i u Suhopolju 10 godina u školi, pa bio sam više puta u crkvi, svirao sam tamo i jednostavno zavolio sam je. I naravno, trebalo je tu i poticaja. Poticaj je dobio od Natalije Kožić-Lukačević iz Suhopoljske udruge Kreda, koja je i sama veliki obožavatelj te neoklasicističke građevine. Nakon što je on imao veliku izložbu u Pitomačkoj školi, tamo sam vidjela prekrasne građevine koje je već sagradio, Đurđevačku crkvu i Stari grad, i kako sam ja zaljubljenik u Suhopolje i našu crkvu, pa smo onda počeli razgovor na tu temu i tako evo kroz određeno vrijeme smo uspjeli doći do ovoga. Nakon što je primio nacrte od župnika, krenuo je u digitalnu izradu. Neki problem, recimo stupova, može biti, sagradiš s jednim kockicama, onda za tjedan dana se sjetiš da možeš drugačije napraviti bolje. Dakle, sam proces je trajao dugo vremena. A kad je to bilo gotovo, nakon dakle, godinu i pol, onda kocke se naručile i to je sagrađeno, da ne velim, u 2-3 dana. Kroz iskustvo je naučio da računalo olakšava proces izrade, no inspiraciju i savjete za rješavanje problema nalazi u iskusnim Lego graditeljima diljem svijeta. Volim pogledati nacrte i kako su neki drugi riješili nekakve probleme u gradnji, jer kockicu možeš okrenuti i ovako i onako, svakako. Tako se u njegovoj kolekciji mogu pronaći poznatije konstrukcije, poput Sizifa ili Tower Bridge-a, a sve je krenulo s obitelji. Lego kockicama sam se počeo baviti evo, kako su se rodili moji klinci Pavle i Dunja, dakle nekakvih 10 godina. Mene su ti legići zaobišli u mojoj mladosti, pa sad to sve nadoknađujem evo, sa svojom djecom. Mislim da među odraslom populacijom baš i nema nešto previše sluha za legiće. Uvijek on smatra se onaj ko se igra s legićima da je djetinjast. Tako da rijetki su oni koji će prepoznat nešto u ovakvim maketama od legića i to još financijski potpomognuti. Unatoč poteškoćama, Davor ne namirava stati, jer Lego kocke su njegova strast. Imam jednu veliku ljubav i želju ovoga, čekam da mi odgovore na mailove. Uglavnom, radi se o katedrali u Đakovu, Svetog Petra, to mi je isto dakle, prekrasna građevina. Čekam da se neko od njih javi, da mi kaže, imamo nacrte, pomoći ćemo ti na taj način, a onda ja krećem gradnju. Djetinjasto ili ne, Davor je dokaz da Lego kockice nisu samo za igru, već da uz uložen trud i vrijeme omogućavaju kreativno izražavanje svim generacijama.